ovo je svečarski trenutak za sve nas, posebno za one koji su odlikovani, nagrađeni i pohvaljeni. Trebao bi ovo biti svečani dan i za sve građane naše domovine. Moramo se međutim zapitati da li je tako. Mnogi građani naše zemlje na ovaj dan još uvijek zbrajaju štete izazvane snježnim padavinama i ekstremno niskim temperaturama iz mjeseca veljače ove godine. Priroda je još jednom pokazala svu svoju nepredvidivost i upozorila nas šta se sve iznenada može desiti na ovim našim prostorima. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine po prvi put je na prijedlog Federalnog stožera civilne zaštite proglasila stanje prirodne nesreće na prostoru cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Učinili smo sve da spasimo svakog našeg građanina gdje god da se zatekao u tim trenucima. Nadamo se da smo svojim danonoćnim akcijama u periodu gotovo mjesec dana to i uspjeli.